dan je kao i svi dani, a ipak mislim da je ovaj važan, važniji nego isti takav lani. Ne znam zbog čega. Možda je to lažan dojam, svejedno današnjem danu pripast će ova večer što se spremi. Bog od zvijezda spravlja hranu za naše oči i nama drijema gore. Od svake ne kupuj dami cvijeće. Konavle, zemlja pradjedovska stara, poštena zemlja međe, njive, donja i gornja banda, zla ih sada hara, pohlepna ruka čovjeka i konja. Jaše smrt koja tu je nekad prije bitoma bila, domaća, po lice, očinsko selo, koščela što vije, stoljetna se nad kućom guvno, ptice, krivaja slatka crkva Svete Ane i kraj nje groblje, usklavlje mog oca i majke, luk i krtola iz doca i duhan zlatni što na zlatne dane podsjeća, vino, smokve koje rode, o Petrov dan, cio vrt slobode, svjetlosti što iz same sebe svane. Oče, ne znaju što čine. Pravednik cvjeta kao ruža i kao čempres raste pravednik, a dani ljudski kao trava su. Ne zna svaka vlast što čini